Grad Sveta Nedelja na proglašenju najboljih gradova u Republici Hrvatskoj održanom u Opatiji pobjedio je u kategoriji najbolji grad prema kvaliteti života. Također valja napomenuti kako se našao u finalnom izboru u kategorijama Smart City i gospodarstvo, a upravo u Potonju ima 4 pobjede zaredom. Pa evo, ja bih rekao da ne možemo baš vjerojatno svake godine dobiti nagradu za gospodarstvo, pa vjerojatno zbog toga su ove godine odlučili ipak dati nekome drugome, što mi je logično. A s druge strane, puno je tu segmenta koje smo poboljšali, pogotovo u Smart City rješenjima i u kvaliteti života. Ja nisam ni znao da se toliko kriterija gleda oko te kvalitete života i sjećam se prije 3-4 godine da smo bili možda među top 20 po tome. I to je zaista bilo puno posla. Od rada na javnom prijevozu, parkova, kvalitete u našim školskim, predškolskim ustanova, plus još naravno gledate količinu zelenila. Tu je puno, puno segmenata koje smo morali poboljšati. Sam put do ovog prestižnog priznanja trajao je godinama, a kako se ocjenjivanje provodi jako opširno, treba zadovoljiti zaista veliki broj faktora. Kad vi to gledate ako nekakve vertikale i napravite presjek, onda se vidio jedan taj ogroman pomak. Pa smo onda došli među top 10, među top 5 i evo na koncu evo postali smo i najkvalitetniji grad, znači za život u principu u kategoriji srednjih gradova. Ima još to puno segmenata za poboljšati, znači ta nagrada je stvarno jedan dobar motivator i u principu je dokaz da smo na dobrom pragu. A ja uvijek gledam prema naprijed, sad bih volio recimo da budemo najbolji grad u Smart City rješenjima. Mm-hmm. Tako da evo na tom dijelu digitalizacije ćemo također raditi. Vidio sam da recimo meni dosta lijep grad Poreč bio u čak 5 ili 6 kategorija, pa ću probati da mi budemo u 5-6 kategorija jer je opet to dokaz da napredujemo, da idemo cijelo vrijeme prema naprijed, pa evo, tko zna, možda ćemo sljedećeg godine dobiti više nagrade. Gradonačelnik Zurovec osvrnuo se na nagradu za najbolji grad za gospodarstvo, koja je nakon Svete Nedelje ove godine pripala Samoboru. Evo je Samobor, evo moram čestitati svim koji su tome sudjelovali, evo ponajprije gospodarstvenicima, s obzirom da je Samobor dobio nagradu za gospodarstvo, što je isto jedan jako lijepi pokazatelj da je tu jedan ogroman napredak unutar Samobora, evo i dolazi jedna jako velika investicija RC Europa, plus još što su inače pozitivni trendovi, evo započeti, tako da sam siguran da će to ići još jako puno prema naprijed. Gradonačelnik Zurovec na kraju se zahvalio svima onima koji su omogućili da Sveta Nedelja osvoji ovu nagradu. Stanovnicima, gospodarstvenicima, gradskom vijeću, djelatnicima i ostalima koji su doprinijeli postizanju ovog zavidnog rezultata.